Baba haydi. Haydi. Onda tetke, mame, ujne, bake koje su prošli život da mi možemo živjeti u našoj domovini. Oče naš. Pa jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Dobri Bože, molimo te, smiluj se svim onima koji su pali na prostor naše općine, oni koji su bili žrtve, a molimo te i za one koji su bili agresori, da se mogu pomiriti s tobom u vječnosti. Pokoj vječni, daruj im Gospodine. Svjetlost vječna, počivali u miru, u ime Otca i Sina i Duha Svetoga.